U zemljištu, pored mnogih korisnih kukaca, pronalazimo i štetnike i borimo se s njima na razne načine. Ovi štetnici često ugrožavaju naše biljke, pa je potrebno držati ih pod kontrolom kako bi sačuvali biljke u vrtu. Jedan od štetnika je i hrušt, to jest njegova ličinka. Kakvu štetu radi, kako se sa njim boriti, poslušajte u današnjem videu. Ukoliko već niste, zapratite naš kanal za još sličnih savjeta, a ako vam se ovaj video sviđa, ostavite like, javite nam se komentarom ispod videa, svakako možete podijeliti video na vašim društvenim mrežama. Ličinke hrušta prezimljuju u zemlji, a započinju s intenzivnom ishranom kada temperature tla dosegnu od 8 do 1,0 C. Hrane se, primjerice, gomoljem krumpira, ali ne buše hodnike već uzrokuju nepravilne grizotine na površini. Bijele su boje sa smeđom glavom i 3 para vrlo razvijenih nogu, a zbog svog savinutog, zgrčenog tijela su dobile naziv grčice. Ličinke grčice su duge do 6 cm, bijelkaste su i malo smeđe boje na području glave. Hrane se podzemnim biljnim organima zeljastih biljaka, odnosno korijenjem, rizomima, lukovicama, gomoljima. Za puni razvoj im je potrebno 3 do 4 godine i svo to vrijeme provode ispod zemlje. Velike štete prave u završnoj godini kada su već narasle i apetiti su im veliki. Odrasli kukci se pojavljuju u aprilu čim temperatura zraka prijeđe 2,0 C te se hrane lišćem stablašica i grmova. Najviše jedu lišće koštičavih voćnih vrsta, kestena, povrća i cvijeća. Što se tiče zaštite, samo se u rijetkim slučajevima provode kemijska tretiranja. Treba prihvatiti biološku ravnotežu i ne treba uništavati sve za što mislimo da radi štetu, a hruštevi u iznimno rijetkim slučajevima nanose veće štete. Također, oni su ona bitna karika u biološkom lancu i hrana za brojne ptice, a njihovi prirodni neprijatelji su ježevi, krtice, rovci, vrapci i čvorci. Dobar saveznik u njihovom odbijanju mogu vam biti i kokoši, ali samo u područjima gdje nemate uslove jer bi i oni nastradali. Odbija ih i češnjak, pa se kao međukultura na gredicama preporuča njegova sadnja, iako u nekim slučajevima mogu napasti i njega. Kako iznimno vole korijenje salate, upravo nju možemo koristiti kao mamac i posijati na rubove gredica kako bi se grčice ondje hranile, te ih tako odvratili od ostalih kultura. Ukoliko ih u nasadu ili povrtnjaku nemate puno, možete ih iskopati i sakupiti, a preporuča se i češće rahljenje i okopavanje zemljišta. Na taj način ćete ih lakše pronaći i sakupiti. Od alternativa zemljišnim insekticidima za kontrolu i suzbijanje zemljišnih štetnika na poljoprivrednim kulturama, vrlo uspješno se koriste entomopatogene nematode Steinernema carpocapsa i Heterohabditis bacteriophora. One su mikroskopski jednostavni organizmi koji aktivno parazitiraju štetnika ulazeći u tjelesnu šupljinu kroz prirodne otvore, ondje se razmnožavaju i zatim agresivno izlaze uslijed čega štetnik ugiba. Kada se nađe više od jedne grčice po metru kvadratnom mogu se provesti mjere zaštite prije, odnosno za vrijeme sadnje unošenjem ukloinsekticidnih granula, a prema FIS-bazi dozvoljeno je samo jedno sredstvo V4C1, 5G koji djeluje i na ličinke žičnjaka. One inače ne vole tlo bogato dušikom i zbog toga ih na takvim mjestima ili nema ili je njihova brojnost manja. U tu su svrhu usjev može prihraniti kokošjim gnojem koje je bogato ovim elementom. U voćnjacima, dvorištima i stazama u vrtu možemo posijati bijelu djetelinu na čijem se korijenju formiraju kvržice bogate dušikom vezanim iz zraka. Zbog toga je zemlja gdje je posađena ova djetelina obogaćena spomenutim elementom te odbija grčice. Prije sadnje krumpira, sjetvene redove treba poprskati otopinom kalijeva permanganata, otapanjem 2 grama u 10 litara vode. Svakako najefikasniji način uklanjanja jeste rahljenje zemljišta i ručno sakupljanje, a to se najbolje može odraditi prilikom obrade zemljišta prije sijanja i sadnje. Ove ličinke nerijetko možemo pronaći na toplim mjestima kao što je stajnjak, kompost ili dublje u zemlji, oko 6,0 cm dubine. Samim tim saznanjem možemo da za njih pripremimo svojevrsnu zamku. Tu bi ih privukli, sakupili i uklonili. Stajnjak je za njih idealno mjesto za prezimljavanje i u ovom slučaju možemo ga iskoristiti u borbi protiv grčica. Potrebno je u vrtu na određenom prostoru u blizini biljaka iskopati rupu. Rupa neka bude duboka barem 6,0 cm.
Njena širini bi također trebala biti između 6,0 i 1, neka se rupa nalazi u blizini mjesta gdje ste uočili veći broj grčica. Kada ste iskopali rupu željene veličine, vrijeme je da stavite stajnjak. Rupu do vrha popunite stajnjakom i samo po vrhu prekrijte zemljom. Na taj način neće doći do isušivanja stajnjaka. Stajnjak bi za njih trebao biti privlačno mjesto koje bi im dalo sigurno i toplo utočište tokom zime. Sve što vi trebate jeste da nakon određenog vremena rupu otkopate i pregledajte. Ukoliko ste uočili grčice, znači da je ova zamka urodila plodom, sa tog mjesta ćete ih jednostavno moći pokupiti i ukloniti. Ličinke hrušta, to jest grčice, mogu biti dosta slične ličinkama zlatne mare ili jelenka, pa ne moraju u svakom slučaju predstavljati štetnika u vrtu. No u svakom slučaju odrasle jedinke hrušta i zlatne mare mogu pričinjavati štete na cvijeću biljaka. Iako je to sve dio jednog prirodnog ciklusa, nije nam svejedno kada uložimo veliki trud u uzgoj biljaka i onda uočimo da nam te biljke dobro ne uspijevaju ili čak propadaju. Ukoliko uočite ovakve ličinke, možete ih ukloniti iz vrta kako bi bili sigurni da ste učinili sve da zaštitite vaš trud i rad. Prenesite ih negdje gdje neće činiti štetu ili ih ostavite kao hranu pticama. Samim tim se opet zaokružuje svojevrstan prirodni proces. Ovisno o tome kakvim se načinom vrtlarenja bavite, redovno obrađujte tlo u vašem vrtu. Ako imate sistem uzgoja bez kopanja, opet možete s vremena na vrijeme odraditi prozračivanje tla sa vilama ili nekim drugim alatom kako bi spriječili zadržavanje nametnika. Sada, kada je većina vrta očišćena od biljaka, idealno je vrijeme da se pozabavite tlom. Pregledate prisutnost štetnika, obogatite ga različitim hranjivima poput stajnjaka, humusa, glistinca, pepela, popravite vrijednost zemljišta i slične poslove. Imate dosta savjeta o toj temi na našem kanalu, pa potražite te videe kako bi naredna sezona uzgoja bila što uspješnija. Podržite naš rad, zapratite naš kanal, ostavite like ili komentar, a mi ćemo i dalje da se trudimo i kroz naše video savjete donosimo provjerene načine uzgoja voća i povrća. Ukoliko budete imali problema sa pronalaženjem nekih od video savjeta, javite nam se u komentaru i mi ćemo se potruditi da vam stavimo link od videa koji vam je potreban.